Kojeg igrača Dinamo ni za koju cijenu ne smije prodati ako želi biti ozbiljna karika u Europi sljedeće sezone? Prodaja kojeg prvotimca Dinama bi se najmanje osjetila u europskim susretima? Pozdrav i izdržite još malo do ljetnih praznika. Hvala. Ajmo, Korda, ti kreni. Znači će Miho reći Petkovića. Znači će Miho, tako da ja ću onda reći Ivanušaca. Zato jer Ivanušac je preuzeo dobar dio. Dobro, mislim, možeš slobodno i Mišića u tu kategoriju svrstati, jer za Mišića nema neke zamjene koja može na toj razini obavljati posao koji on radi. Mislim, to možemo gledati iz tjedna u tjedan u svim utakmicama. Vidjelo se sad i protiv Šibenika, ali ajde, ok, protiv Šibenika nije to nekakav ono relevantan suparnik, ali to što Mišić radi za Dinamo i defensivno i ofenzivnom smislu, mislim da ne samo da nemaju u svom trenutnom kadru čovjeka koji bi mogao taj posao i te zadatke obavljati, već mislim da ni na tržištu ne mogu baš lagano doći do čovjeka kojeg bi mogli platiti, a da radi, da igra na njegovoj razini. Što se tiče Vanušaca, on je bliže suparničkom golu, nešto je malo drugačija situacija. I ono, nekako se prometnuo možda najboljeg igrača ovog proljetnog dijela, ne samo Dinama, možda cijele lige. Tako da njih dvojicu bi možda izdvojio, ali sad kad razmislim, vjerojatno bi Mišića stavio na prvo mjesto. Sad... Ja sam trebao za Telesport napraviti tekst kao kad Dinamo ostvario, znači, matematičku potvrdu prvenstva, kao nekog igrača izdvojiti nekoga, Mišić je bio taj, nema dileme, najkonstantniji igrač, igrač s najboljom produkcijom kad pogledaš sve. Svi ostali su imali rupe u formi, on je tu formu držao konstantno i kad pogledaš činjenicu da on odigrao daleko najviše minuta od svog tog kadra. On je odigrao, on je prvi iza Livakovića podigranim minutama i niko drugi nije ni blizu. Ivanušec, ja mislim, treći. Bliži je on, znači Mišić je bliži Livakoviću nego što je Ivanušec njemu. Ivanušec je bliže petom, šestom, sedmom nego što je bliži njemu. Tako da ono, to što kažeš, Mišić je igrač koji obilježi ovo prvenstvo, ali pitanje je bilo kojim treba dogodine za Europu i ja tu i dalje ne vidim nikoga osim Petkovića. Petković je igrač koji ti u Europi donosi nešto što ti u Hajnelu možda i nije nužno uvijek, ali u Europi, pa čak i ovim kvalifikacijama, kad ćeš ti odigrati malo poučenije, kad ćeš isto malo pripaziti na neke stvari, ta njegova sposobnost da sačuva loptu koju ti napucaš prema naprijed i pričeka da svi ti igrači da dođe prema njemu i oba krila, da dođe i taj vezni kogod bio Ljubičić ili koga će već Bišćan koristiti, mislim da je to baš ono priceless.